Mogu? Da se referiram samo na pitanje koje ste postavili. Zašto ovo činimo? Zato što je ovo naša dužnost. Zato što je ovo naša obveza. Zato što je naša obveza upozoriti na stvari koje ne funkcioniraju i tražiti da se te stvari promijene. Ali isto tako je jasno reći na koji način ih treba mijenjati. Činjenica je, i to nije samo vezano s Fond solidarnosti, iako je Fond solidarnosti to razgolitio za sve one koji to nisu htjeli, nisu znali ili nisu mogli vidjeti, da obnova ne funkcionira. Znate koja je najveća tragedija? Što ovdje više nije problem novca. Često smo se kao država našli u situaciji da znamo što napraviti, znamo čak i kako to napraviti, ali to ne možemo financirati. Ovdje imamo ogromnu problem. Ovdje novac postoji. Ovdje je novac stavljen na raspolaganje Hrvatskoj. A mi nismo spremni jer HDZ-ova vlada, jer HDZ-ov ministar ne zna raditi svoj posao. Ostalo je nešto manje od 5 mjeseci do 17. lipnja kada bi trebalo potrošiti onaj iznos koji je stavljen na raspolaganje za potres u Zagrebu. Još uvijek postoji prostora da se snažnom intervencijom, snažnim zalaganjem onih koji su nadležni, dio tih sredstava utroši za ono za što su namijenjeni. A to je pomoć za obnovu od potresa u dijelu koji se odnosi na javne zgrade, na javnu infrastrukturu. Bolnice, škole. Ako ne iskoristimo novac koji je stavljen na raspolaganje iz Fonda solidarnosti, mi ćemo te bolnice i škole svejedno morati obnoviti. Samo ćemo za to morati koristiti sredstva koja bi trebala biti namijenjena za nešto drugo. I to je propust koji se, kao što sam rekao, još uvijek može ispraviti ako vladajući HDZ i njihovi sateliti imaju imalo mozga, razuma i srca da u ovoj situaciji reagiraju. A izglasavanje povjerenja gospodinu Horvatu neće biti poraz opozicije. Izglasavanje povjerenja gospodinu Horvatu biti će poraz HDZ-a, njihovih satelita, ali još više od toga. Poraz svih onih koji nisu Krka Petešić i ne mogu osigurati da im se obnova nekretnine u kojoj žive riješi u 2 mjeseca. Bit će poraz svih onih koji čekaju, a na Baniji ima još i takvih, koji čekaju da im se kuća procjene i utvrde kolika im je šteta.